Glazbena diva Josipa Lisac reagirala je na medijske naslove i članke o navodnim izjavama koje je dala o pjevačici Aleksandri Prijović. Čitam posljednjih dana zastrašujuće riječi s raznih medijskih portala o uvredi koju sam nanijela Aleksandri Prijović. To nisu moje riječi. Te riječi su izmišljene. One su vaše. Izuzetno su maliciozne i opasne. Svrha im je da unesu nemir i mržnju među ljude. Zašto se tako veselite nanoseći drugima zlo? Povrijedili ste mi. Istovremeno kroz vulgarne naslove povrijedili ste i mladu Aleksandru. Povrijedili ste ljude. Zašto? Napisala je Josipa društvenim mrežama. Naime, Josipa Lisac je nedavno imala koncert u Domu sportova, a na društvenim mrežama izašao je video na kojem je rekla da njoj u Areni Zagreb nije mjesto. Mnogi su to protumačili kao da je mislila na narodnu glazbu koja tamo svira u posljednje vrijeme.